Poštovani gledatelji, dobar vam dan na početku još jednog predizbornog sučeljavanja na Hrvatskoj televiziji. Ovaj put za dijasporu, dakle za 11. izbornu jedinicu. U 10 izbornih jedinica bira se po 14 zastupnika u Hrvatski sabor, dok se u 11. u kojoj biraju hrvatski državljani koji nemaju prebivalište u domovini, bira troje zastupnika. Iseljena Hrvatska, prema nekim procjenama, ima jednak broj ljudi kao i domovinska. U naše studije ostiglo nešto manje kandidata nego inače, tako da bi ova emisija možda mogla izgledati drugačije od show programa na koji ste navikli u sučeljavanjima proteklih dana. Pravila su ista. Uvodno predstavljanje traje 1 minutu, odgovori na pitanja po 40 sekundi, a svaki kandidat ima pravo na 2 replike od po 20 sekundi. Na takozvana blic pitanja odgovara se jednom rečenicom. Mjesta. S nama je Hrvatska čista stranka prava, Josip Miljak, vaša uvodna minuta. Hrvatska čista stranka prava na izbor izlazi u koaliciji sa HSP dr. Ante Starčević, a nositeljica svih naših lista je gospođa Ruža Tomašić. Prvi na listi za 11. jedinicu je Željko Koroman, tu do mene, a drugi Ivan Mamić Ićola. Riječ je o kompetentnim ljudima i pravim Hrvatima. Mi smo zbog oduzimanja prava glasa Hrvatima iz BiH i iseljeništva Ustavnom sudu podnijeli prijedlog za ocjenu ustavnosti te sramotne odredbe, ali antihrvatski Ustavni sud je presudio da on nije nadležan za izvandomovinske Hrvate, koji prema podacima Ministarstva vanjskih poslova u svijetu ima preko 3 milijuna, a u Hrvatskoj domovini Bosni i Hercegovini sada su, zahvaljujući zaštitničkoj politici HDZ-a, svedeni na oko pola milijuna. HDZ i SDP se odlično slažu kad Hrvatima treba oduzeti neka prava, tako da su bez ikakvih teškoća promijenili Ustav po kojemu daleko veća prava u Hrvatskoj imaju četnički agresori nego oni bez kojih Hrvatske države ne bi bili. Od svega za nas pravaše je neshvatljivo. Kako se takvi, nakon svega, imaju uopće obraza kandidirati u 11. jedinici i tražiti glasove od onih kojima su zabili nož u leđe? Takva vlast i takav Ustavni sud, kojem je vrijedniji toaletni papir od samog Ustava, su sramota ne samo Hrvatske, nego i cjelokupne demokratske svjetske javnosti, jer je teško naći sličan primjer u svijetu. Hvala vam lijepa. Na redu je HSP, dr. Ante Starčević. Izvolite. Hvala lijepa, pozdrav vam u studiju i svim gledateljima Hrvatske televizije. Ja sam dakle Željko Koroman, predsjednik sam Hrvatskog pravaškog bloka Bosne i Hercegovine, koji postoji još od 2001. godine s jednim jedinim razlogom, dakle da okupi sve ono što pravaški promišlja na prostoru Bosne i Hercegovine i iseljene Hrvatske. Dakle, prvi sam na listi za 11. izbornu jedinicu ispod HSP-a dr. Ante Starčević i HČSP Republike Hrvatske, te koalicije koja nosi ime Hrvatski, dakle kišobran, odnosno pravaški kišobran, što je potpunosti isti politički program sa programom Hrvatskog pravaškog bloka. Dakle, mi smo jedna te ista stranka sa dvije strane ove granice, koja nikako i nikada neće biti granica pod Kijevu, po živom tkivu hrvatskog naroda. Dakle, oni koji su kazali da je hrvatski narod dijaspora u Bosni i Hercegovini, što je prvi put u povijesti, to su pravi neprijatelji hrvatskog naroda, rušitelji hrvatskih interesa i nacionalnih interesa Hrvatske države i hrvatskog naroda. Ono što ću ja zastupati ukoliko budem u Saboru Republike Hrvatske jeste da izgradimo taj porušeni most između domovinske iseljene Hrvatske, dakle između Hrvata Bosne i Hercegovine, Hrvatske i iseljene Hrvatske, i podsjećam našu sveukupnu javnost da je danas 11. izborna jedinica ima 5 milijuna Hrvata. I sramotno i neodrživo je da ona ima samo 3 saborska zastupnika, kad znamo da srpska manjina ima također 3. Gospodin Josip Miljak, Hrvatska čista stranka prava, drugi se prijavio. Evo, također HDZ-u, jer su oni na vlasti već jako dugo, pa onda moramo njima. Jer gospodin HDZ-a tvrdi da oni štite interese Hrvata izvan domovine i Hrvata u Bosni i Hercegovini. Ja bih ga upitao kako je to štićenje interesa ako se 420 tisuća upisanih birača sa pravom glasa svede na samo 3 zastupnika, srpska manjina 193 tisuća ima pravo na 3 zastupnika. Tu je povrijeđeno više načela Ustava, gdje je jednakopravnost glasa, jednaka težina glasa i uopće pravo glasa. Hrvatima oduzeto pravo glasa jer oni ne mogu glasovati na 4 mjesta samo u Bosni i Hercegovini. U Kanadi putuju 2000 km da bi dali glas. Hvala lijepa. To je oduzeto pravo glasa. Još replika. Hvala vam lijepa. Na redu je HSP dr. Ante Starčević. Nadam se da ćete konečno zapamtiti. Dakle, neprihvatljivo je. Dakle, neprihvatljivo je tvrditi da se nešto može mijenjati kroz Sabor Republike Hrvatske sa 3 saborska zastupnika u nekom idućem mandatu.
Ali se može, kad je u pitanju preglasavanje ili donošenje zakona, kao što do sad nije moglo ni sa 12, ni sa 6, ali zasigurno kod pravi predstavnici Hrvata Bosne i Hercegovine, iseljene Hrvatske u Hrvatski sabor, oni će se moći mijenjati politički milje unutar Hrvatskog sabora i unutar ukupne politike na prostoru Republike Hrvatske. Stoga, ja ne bi ovdje locirao problem na HDZ ili na ovo ili ono. Volio bi da imamo se mogućnosti predstaviti gdje smo do sad bili mi koji sjedimo za ovim stolom ovdje, koliko nas je bilo u tom HDZ-u kojega kritiziramo. Ja nisam, recimo, bio nigdje. Za vrijeme rata sam bio tamo gdje je trebalo biti i bojnik sam Hrvatskog vijeća obrane i časnik Hrvatske vojske koji ništa nije uzeo od Hrvatske. Ali oni koji danas kritiziraju HDZ, volio bi da kritiziraju jednako i SDP jer je to isti politički milje i da predstavi sebe, može, da predstave sebe da li su bili možda u tom HDZ-u ovih 20 godina. To je sa točka. Hrvatska stranka prava, dr. Ante Starčević, vaš stav o ustavnopravnom položaju Hrvata. Dakle, ja sam i član predsjedništva Hrvatskog narodnog sabora Bosne i Hercegovine koji je još u 4. mjesecu ove godine obnovio rad, dakle, i na svojoj 4. sjednici donio rezoluciju koja je precizno dat odgovor što je ono što danas treba hrvatskom narodu u Bosni i Hercegovini. Ja ću samo kratko reći da smo mi kao politička opcija još 2001. godine donijeli deklaraciju koja je na tragu ove današnje rezolucije, mogu reći skoro potpuno istovjetne. Tada ni HDZ, ni SDP, ni HSP tadašnji nije uvidio ono što smo mi uvidjeli još prije 10 godina, da je hrvatski narod apsolutno u jednoj dispoziciji u političkom, gospodarskom i svakom smislu i da su trendovi oni koji su nas doveli u današnju poziciju koju jesmo apsolutno nejednakopravni u Bosni i Hercegovini. Želim podsjetiti, hrvatski narod je tamo autohtoni civilizacijski kod, dakle, Bosne i Hercegovine. Hrvatski narod tamo preko 1000 godina ima pisanu povijest i skratit ću. Minimum za opstojnost Bosne i Hercegovine jeste jednakopravnost njenih naroda, a posebice ovaj put govorim o hrvatskom narodu koji je potpuno nejednakopravan. Ukoliko ne bude jednakopravnosti hrvatske naroda, to jeste i minimum i maksimum naše politike, neće biti Bosne i Hercegovine, a interes hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini da je bude kao dijela domovine hrvatskog naroda. Hvala vam lijepa, Hrvatska čista stranka prava. Ko u hrvatskoj vlasti, govorimo o izborima u Hrvatskoj, može pripomoći ustavnopravnom položaju Hrvata u BiH da bude bolji? Pa isključivo Hrvatska država može pomoći. Blagodatima Daytona Hrvati su na putu da postanu po prvi put svoje više stoljetnoj povijesti da postanu manjina u Bosni i Hercegovini. To se ne smije dopustiti. A Hrvatska čista stranka prava se zalaže za ukidanje ovih dvaju entiteta. Treći entitet se spominje samo kao kukaviće jaje da se Hrvati s time zabavljaju. On se u Daytonu niti ne spominje, znači nikakvih izgleda nema da se treći entitet Hrvatima dodijeli. Potrebno je ukinuti oba dva entiteta. Bosna i Hercegovina se mora formirati kao zajednica triju naroda, jer ćemo inače u dogledno vrijeme imati granicu sa Srbijom ovdje ni 50 km od Zagreba, će Republika Srpska biti kompenzacija Srbiji za Kosovo, a hrvatski strateški interes je da se to nikada ne dopusti, pa i po cijenu rata. Imamo, dakle, Hrvatsku stranku prava, dr. Ante Starčević. Vrlo kratko, dakle, sjedim u predsjedništvu Hrvatskog narodnog sabora i gospodin iz HDZ-a ne zna ono što piše u rezoluciji, dakle, ne zna to izreći. Dakle, ja ću izreći, dakle, Hrvatska narod u Bosni i Hercegovini mora imati jednu ili više federalnih jedinica, što bi značilo našu administrativnu, teritorijalnu jednakopravnost u Bosni i Hercegovini. Ali ono što mi danas imamo u Bosni i Hercegovini, zbog HDZ-ove politike, koja je nakon rata, zbog kojega spominje gospodin iz HDZ-a, gospodin Filipović, kada smo mi kontrolirali preko 33% prostora u Bosni i Hercegovini, pogrešna politika HDZ-a, Republike Hrvatske i HDZ-a, Bosne i Hercegovog jednog i drugog, i ovih koji su iznikli kao neke nove stranke iz tih HDZ-a, i prije svega i ovog SDP-a koji je u Republici Hrvatskoj, pa i HSP-a koji je vezao barjak i sa HDZ-om cijeli 20 godina, sada je na izdajnički način svezao barjak moram dovršiti ovu rečenicu, sa fundamentalističkim SDP-om u Bosni i Hercegovini koji želi unitarnu Bosnu i Hercegovinu, a gospodin Dodik nikada neće štititi interese hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini. Svi oni koji s njim žele štititi te interese su stvarni neprijatelji hrvatskog naroda. 20 sekundi replike nije. Mislim da se gospodin Miljak prijavio, jel? Izvolite, slušam vas. Ipak bih replicirao na ovu opasku o Zvonku Bušiću. On je naš vitez, junak, domoljub, par excellence. Čudi me da se gospodin Golubić kiti tako časnim imenom. Ja ne vjerujem da gospodin Bušić podržava takve minorne političke stranke, minorne političare. Mi smo Zvonku Bušiću držali otvorenu listu do 24 sata do kraja predaje lista. I on je ipak bio je jako blizu da ide na našu listu u 9. jedinici, ali je ipak odlučio sada za ove izbore se povući i ne kandidirati. Lijepa, da čujemo HSP, dr. Ante Starčević. Pozivam sve Hrvatice i Hrvate u domovini i u svijetu da prepoznaju one koji su do sada izdali hrvatski narod, pa i u Bosni i Hercegovini ovih dana i ovih mjeseci,
da njima nikako ne daju glas, bez obzira na njihovu organizovanost, materijalnu ovu i onu. Tvrdim da imamo 75% mladih ljudi, dakle mlađih od 40 godina unutar HSP-a dr. Ante Starčević i ovoga pravaškog kišobrana koji se nudi i u 11. izbornoj jedinici, dakle HSP dr. Ante Starčević, HČSP i Hrvatski pravaški blok Bosne i Hercegovine. Živim u Bosni i Hercegovini, časnik sam Hrvatske vojske koji ništa nije uzeo od hrvatskog naroda, niti od hrvatske države. Časnik sam Hrvatskoj vijeće obrane koji je odbio povlaštenu mirovinu upravo zbog toga što tu mirovinu nisu dobili oni koji su je zaslužili, a Minhen i Berlin Bojna u mnogo slučajeva dobila tu mirovinu. Hvala. Oni koji danas spominju za ovim stolom ovdje ime Zvonke Bušića kao hrvatskog domoljuba i rodoljuba koji je najviše odležao hrvatski narod i hrvatsku državu. Oni koji ovdje spominju ime dr. Ante Starčevića, oni koji spominju ovdje ime časnih dama koje, i gospođe Ruže Tomašić koji se jedina znala suprotstaviti hrabro onome što neki za ovim stolom u svojim programima i zagovaraju konzumiranje droge i tako dalje, poručujem da moraju ustati kad spominju ta imena, a taj cirkuzanski odnos prema politici i prema Saboru Republike Hrvatske koji ovdje skaže za stolom, ja znam da će narod kazniti na ovim izborima. Hvala lijepa. Vi budete malo kraći kao koalicijski partner. Možda dogodine. Ovdje imam rješenje Ustavnog suda kojim se Ustavni sud proglašava nenadležnim za hrvatske državljane. To je presedan u svijetu. To je rješenje kao odgovor na naš prijedlog Ustavnom sudu o preispitivanju ustavnosti sramotne odredbe o samo tri zastupnika. Držimo da je to jedna sprega Ustavnog suda i ove vlasti i da jednostavno Hrvati Bosne i Hercegovine, Hrvati iz iseljeništva ne bi trebali sudjelovati u vlastiti i doprinijeti vlastitom samouništenju, nego da glasuju za našu listu i nositeljicu liste Ružu Tomašić i prvog na listi gospodina Koromana.